Pa dakle, nakon danas održanog sjednica van raspravnog vijeća Županijskog suda u Zagrebu, sud je odlučio temeljem članka 29 Zakona o kaznenoj suradnji sa državama članicama Europske unije, Europski uhidbeni nalog vratiti Grčkoj radi dodatnih obavijesti, prikupljanja dodatnih obavijesti i informacija koje su potrebne za odlučivanje o izvršenju Europskog uhidbenog naloga. Što konkretno možete li nam reći što traže? Nije precizirano, dakle, samo je vijeće dakle, odlučilo da su im potrebni dodatne obavijesti, dodatne informacije i dodatni podaci kako bi se moglo odlučiti o osnovanosti izdanog Europskog uhidbenog naloga. Vaš klijent je bio ovdje, jel tako? Da. Vi kažete da uopće nije bio u Grčkoj. Pa nije bio u Grčkoj, dakle, to i u spisu predani dokazi koji nesumnjivo potvrđuju dakle, da je on u to vrijeme kritične te zgode bio u Zagrebu. Njegova je osobna iskaznica slučajno završila kod osobe kolege s posla koja je bila u Grčkoj i koja je nađena u torbi i temeljem te indicije je grčko pravosuđe izdalo europsku uhidbeni nalog i u odnosu na Boysa. Prilaskom prelaska granice? Ne, nije niti mogao biti jer je ta osobna iskaznica istekla rok trajanja. Znači onda je sa tom osobnom iskaznicom išao preći granicu, uopće ne bi mogao biti to u mogućnosti jer osobna iskaznica je istekla rok trajanja. A jeste li onda tražili? Pa naravno da znači, zato što kao što sam jučer rekao vezano za sam obvezni sadržaj Europskog uhidbenog naloga, znači država koja je, izdaje Europski uhidbeni nalog mora uhidbeni nalog staviti stupanj sudioništva određene osobe, dakle na koji način je ona pridonijela tom zločinačkom udruženju činjenju kaznenih djela. Ako osoba uopće nije bila prisutna u Grčkoj, onda vam to dovoljno govori o ozbiljnosti grčkih istražnih organa, kad oni nisu uspjeli utvrditi da je ta osoba bila tamo, a terete je za sudjelovanje u zločinačkom udruženju u Grčkoj. Zločinačko udruženje je posebno delikatno iz tog razloga što je sama grčke vlasti su u uhidbenom nalogu priznale da je veći dio počinjenja tog kaznenog djela udruživanja u zločinački poduhvat učinjen u Republici Hrvatskoj. Znači oni traže od Republike Hrvatske da pogazi svoj suverenitet i da prepusti suđenje Grčkoj za kazneno djelo koje je počinjeno u Republici Hrvatskoj. Dakle, u ovom trenutku hrvatske vlasti imaju sve elemente da pokrenu kazneni postupak i temeljem načela ne bi sidem onemoguće grčke vlasti u kršenju hrvatskog suvereniteta. Palež, izazivanje eksplozija, dovođenje opasnosti života, imovine opće opasnim radnjom i sredstvima, nasilničko ponašanje i općenito što ide uz navijački. Ali ne ubojstvo? Ubojstvo ne. Ubojstvo ne, oni vezano za ubojstvo nemaju, još kao što smo i jučer naveli, nemaju apsolutno nikakvih pomaka u istrazi oko forenzičkih istraživanja. Niti jedan Grk nije priveden. I snimki koje smo do sad vidjeli, postoje indicije da je čak ubojica možda i u vlastitim redovima majkovi navijača. Tako da sve to skupa ne djeluje obećavajuće u smislu istražnih radnji koji se u Grčkoj odvijaju, niti da će u skoroj budućnosti biti ikakvih rezultata. Vidimo, evo, danas je u medijima izašlo da će i hrvatski ministar pravosuđa izraziti svoju zabrinutost u otvorenom pismu grčkom ministru, tako da u svakom slučaju nemamo nikakvih osnova da budemo optimisti i sigurni s onim što se dešava u grčkim u zatvorima i u tamošnjoj kaznenoj istrazi. No? Ocjenjujete li koliko bi ovo sada čekanje?
Pa jednostavno, kako bi rekao, Grčka je na potezu, tako da oni moraju udovoljiti traženju hrvatskog suda za tim dodatnim obavijestima, pa kad to dođe nastavljamo s postupkom. Tako da ovdje ne možemo reći o prekidu, nego o određenoj doradi, znači samog europskog uhidbenog naloga po hrvatskoj uputi grčkim vlastima, odnosno nadležnim tijelima, da upotpune svoj dokument sa dodatnim obavještenjima i dodatnim informacijama. Hvala vama, pozdrav.